Na temelju poziva Povjereništva za prosvjetu i vjeru, dekan Filozofskog fakulteta u Zagrebu, dr. Slavko Hondl, počeo je 27. rujna 1919. s upisivanjem prvih slušača poljoprivrednog odjela. Tako je samo nepunih mjesec dana od donošenja odluke o osnivanju Gospodarsko-šumarskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu i formalno počeo njegov rad u današnjoj Klajićevoj ulici. Bilo je to prvo visoko učilište te vrste u Hrvatskoj i Kraljevini SHS. Nakon odslušanog osmog naukovnog semestra i položena tri gospodarska ispita, kandidat je dobivao pravo služenja staleškim naslovom inženjer. Novoosnovani fakultet pomagala je i Zagrebačka biskupija, koja mu za potrebe usavršavanja nastavnog i znanstvenog djelovanja dodjeljuje više od 1200 katastarskih jutara poljoprivredno-šumarskog dobra Maksimir. No već nakon nekoliko godina pojavile su se velike teškoće. Kraljevsko ministarstvo prosvjete u Beogradu ukinulo je fakultetu sve dotacije, jer se zbog novoosnovanog fakulteta u Zemunu tobože uvodi štednja. Na sreću, Zagrebački je fakultet prebrodio teške dane i 1933. počeo graditi prvi paviljon na Šimunskoj cesti. No, radovi su dovršeni tek nakon 25 godina, poslije Drugog svjetskog rata. Godine 1959. iz tadašnjeg poljoprivredno-šumarskog fakulteta izdvajaju se šumarstvo i drvna industrija u samostalni Šumarski fakultet Sveučilišta u Zagrebu. Zvanje inženjera poljoprivrede na Zagrebačkom poljoprivrednom fakultetu, koji se sada zove agronomskim, steklo je više od 12.000 studenata, koji danas stečenim znanjem pridonose proizvodnji i pospješivanju kvalitete hrane u Hrvatskoj.